draga braćo i sestre i poštovani prijatelji evo nakon ove zaista prekrasne uvodne himne o našem učitelju koji je uistinu moćan da spasi na srcu mi je da vam se obratim sa ovom temom i dakle sa jednom temom i ovaj puta to sam htio reći a tema nosi naslov učiteljev dodir Tematski redak za ovaj naš govor nalazi se u Evanđelju po Mateju, osmo poglavlje. Pa evo vas molim, ako me u vašim Biblijama pratite, otvorimo zajedno taj dio Bože riječi. Znači, Evanđelje po Mateju, osmo poglavlje. I tu čitamo drugi i treći redak. I tu kaže, među kojima je... To je bilo jedno veliko mnoštvo koje ga je pratilo Isusa, među kojima je bio i jedan gubavac. Došao je do Isusa, kleknuo pred njega, pa mu rekao, gospodine, tebi je moguće da me iscijeliš ako hoćeš. Isus je ispružio ruku, dotaknuo ga i rekao, hoću budi iscijeljen. I bio je izliječen od gube istoga trenutka. Učiteljev dodir. E, kada se govori o ruci, kada je riječ o ruci, ruka se inače u svetom pismu koristi kao simbol moći. Dodir ruke je naravno malo pokazivanje moći. Primijetimo nekoliko biblijskih izvještaja o prekrasnim stvarima koje su ostvarene učiteljevim dodirom. I molim vas, prijatelji i braćo i sestre, smatrajmo to ilustracijom načina na koji se sa nama odnosi Isti brižni i milostivi gospodin o kojem je jedan pjesnik rekao: citiram ga: Tvoj dodir još ima svoju drevnu moć. Nijedna riječ tvoja ne može bez ploda ostati. Ovaj naš uvodni tekst, da će sestre podsjeća na priliku u kojoj je dodir učiteljeve ruke izliječio osobu koja je patila od gube. Mnogo češća u davna vremena nego danas, bolest gube uzrokovana je dugotrajnom infekcijom koja može dovesti do oštećenja živaca, kože, očiju i dišnih puteva. Ovo oštećenje može rezultirati nedostatkom sposobnosti osjećanja boli i može na kraju dovesti do gubitka dijelova ekstremiteta osobe zbog ponavljanih ozljeda ili infekcije. Mi smo inače na našem seminaru kojeg imamo svakog utorka Velike istine Biblije. Nedavno smo proučavali temu o e, Namanovih sedam, Naman isto bio gubovac u starom zavjetu, o Namanovih sedam uranjanja u Jordan i što to konkretno znači tih sedam uranjanja. I tad smo onda imali prilike vidjeti, ako ste evo pratili taj seminar, ako niste, ako ste možda prvi puta na ovom YouTube kanalu, ja vas pozivam da slobodno naklesi, si pratite taj seminar ima naslov e, biblijski seminar velike istine biblije svaki utorak a čak nam se možete i pridružiti slobodno bez ikakvih obaveza preko zuma uživo znači jel ovoga od 7 do 8, svakog utorka imamo znači, taj seminar i to spominjem iz razloga što smo kažem e, baš kad smo proučavali taj primjer namana onda vidjeli da guba se u svetom pismu koristi kao simbol grijeha. I kao što vidjeli ste, znači guba savremeno može rezultirati oštećenjem ili gubitkom dijelova tijela, tako i grijeh, braće i sestre izjeda srce, um, karakter i druge senzibilnosti ljudskog tijela tijekom života bez iscijeliteljske moći velikog liječnika učinci grijeha rezultirat će sve većim odvajanjem od nebeskog oca i njegovih pravednih načela i propisa. Isus naravno nije očistio sve gubavce u Izraelu tijekom svoje zemaljske službe. Prema Luki četvrto poglavlje reci 24 do 27. Slično tome, tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog ili kršćanskog doba, iako je Isus milošću Božijom okusio smrt za svakog čovjeka, kao što piše u Hebrejima ipak još nisu svi imali koristi od ove dragocjene žrtve, već samo jedan tu, tamo drugi, znači pojedinci tu i tamo, malo stado, kao što je sam Isus spomenuo u Luki 12.32. Međutim, na dolazeće mesijansko kraljevstvo će donijeti još potpuniju manifestaciju božanske milosti. Grijeh svijeta tada će biti oduzet, kao što je Ivan najavio jel, prema Ivanu 1.29. u vezi Isusa kao janjeta Božjeg. Znači, grijeh svijeta biti će oduzet i cijelo će čovječanstvo imati priliku biti potpuno izliječeno od gube grijeha i njegovih strašnih posljedica koje muče čovječanstvo od pada naših praroditelja u Edenu. Prema prvoj Korinčanima 15. poglavlje 21. i 22. redak. Zemlja, čovjekov dom, također će ponovno biti sveto mjesto zauvijek izliječeno od posljedica grijeha. u jednom daljnjem izvještaju isto o dodiru učiteljeve ruke čitamo e, također ovdje u Mateju 8. poglavlje, Matej 8, u 14. i 15. redku. Kad je Isus ušao u Petrovu kuću, ugledao je njegovu punicu kako leži u groznici. Dotaknuo joj je ruku i groznica ju je odmah pustila, a ona je ustala i počela ga posluživati. Kad se radi o groznici, u ljudskom tijelu groznica ili porast unutarnje temperature je tijela, u stvari, mehanizam koji se pokreće u borbi protiv mnogih vrsta infekcija. U većini slučajeva groznica nestaje u roku od nekoliko dana, nakon što se znači ostvari njezina svrha. Međutim, u slučajevima kada je temeljna infekcija ili bolest ozbiljnija, znači kronična, groznica možda neće imati svoj restorativni učinak. Rezultati u takvim slučajevima mogu biti vrlo ozbiljni, a možda čak i smrtonosni. E, vidite, sestre i sestri, dragi prijatelji, ovo može, kada reći o groznici, vrlo dobro ilustrirati groznice ponosa, ljutnje, bijesa i strasti koje pogađaju ljudsku obitelj. Svijet nikada nije bio u grozničavijem stanju nego što je to danas. Užasne i smrtonosne infekcije uzrokovane grijehom većina ljudi prepoznaje. Međutim, čovjek se ne može riješiti toga. Jer su te spomenute grozničave kvalitete ili ta svojstva, suprotnost i iscijeljujuće melemu poniznosti, dobrote, milosrđa i ljubavi koji su jedini lijekovi za sadašnju zarazu svijeta koja je posljedica grijeha. Ono što čovječanstvu treba, braćo i sestre i prijatelji, je učiteljev dodir. Groznica u simboličnom smislu također može označavati stanje nemira. Isusov dodir to će iskorijeniti i donijeti nam duhovni počinak, spokoj, odmor i mir. Zato pismo to opisuje u Rimljanima 5.1 kao mir sa Bogom. Dok se hvatamo vjerom za gospodina i mir Boži, kao što ga Pavle opisuje u Filipljanima 4.7 u našim srcima, dakle, dolazi, jel? a on kaže, nadilazi svako ljudsko razumijevanje, kada se potpuno predamo da bismo hodali njegovim stopama znači taj mir sa bogom i taj mir božji u našim srcima znači dok se hvatamo za gospodina vjerom dolazi onda kada se potpuno predamo da bismo hodali njegovim stopama. Prema Mateju 11, 28 Do 30. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni. I ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i učite od mene. Neka naše molitve, braće i sestre, za ovaj blagoslov budu one koje je izrazio isto jedan pjesnik kojeg ću citirati. Spusti svoju mirnu rosu tišine dok sve naše težnje ne prestanu. Skini s naših duša pritisak i stres i neka naši uređeni životi priznaju ljepotu tvoga mira. Idemo dalje pratiti učiteljeve dodire isto ćemo to vidjeti ovdje u Evanđelju po Mateju, malo dalje, u 20. poglavlju. Znači, Evanđelje po Mateju, 20. poglavlje. Čitamo redke od 29. do 34. Znači, reci 29. do 34. Dok su izlazili iz Jerihona, silno je mnoštvo slijedilo Isusa. A pokraj puta sjedila su dva slijepca, kad su čuli da Isus prolazi, povikali su. Gospodine, sine Davidov, smiluj nam se. Mnoštvo ih je korilo i ušutkivalo, ali oni su još jače vikali. Gospodine, sine Davidov, smiluj nam se. Tada se Isus zaustavio, pozvao ih te upitao. Što želite da učinim za vas? Rekli su mu, gospodine, željeli bismo da možemo vidjeti. Isus se saželio nad njima i dodirnuo im oči. Oni su odmah progledali i pošli za Isusom. Ovo čudo, ovo Isusovo čudo, draga braća i sestre, prijatelji, dobro ilustrira otvaranje očiju našeg razumijevanja snagom Božjeg duha. Prema Efežanima 1.18. Ovdje nam učiteljev dodir daje mogućnost da okom vjere gledamo i shvaćamo stvari koje još nismo vidjeli. Jer, kako piše u Drugo je Korinčanima 5.7. Mi hodimo po vjeri, a ne po gledanju. Neki mogu misliti da im se oči mogu otvoriti svjetovnim obrazovanjem ili njihovim vlastitim naporima. Međutim, uzastopna nastojanja u tom pravcu kroz stoljeća pokazala su da to nije više moguće nego da onaj recimo koji je rođen slijep sebi otvori oči i progleda. Jednom drugom prilikom učitelj je prema Ivanu deveto poglavlje od prvog do sedmog retka izliječio sljepoću čovjeka tako što je sa svojom slinom i zemljom napravio glinu i stavio je na njegove sljepačke oči nakon čega se čovjek umio u jezercu silovam i progledao ovo je prekrasna ilustracija braće i sestre metode koju gospodin često koristi u otvaranju očiju našeg razumijevanja pomoću ljudskih instrumenata ovdje ilustriranih sa glinom kao načinom prenošenja ovog velikog blagoslova. Takvo ozdravljenje može biti dobro ilustrirano izlučevinama usta našeg gospodina, punih milosti i istine prema Ivanu 1.14, pomiješanih sa prašinom na zemlji, što označava siromašne ili jadne, da, da i tako nazovemo, jadne, bjedne zemaljske talente gospodinovih sljedbenika prema Efežanima 4.11. Ova metoda je posebno korištena na ovom kraju kršćanskog doba u vezi s porukom Evanđelja koja je odaslata diljem svijeta vjerni i mudri sluga zajedno sa mnogim drugim suslugama prema Mateju 24:45 do 47 i Luki 12:37 bio je povlašten da sudjeluje u ovim dijelima za koje je učitelj prorekao da će biti prednost njegovih vjernih sljedbenika. Zbog toga su se mnogima otvorile oči ja sam jedan od tih. Da nije tako, ne bih sada bio ovdje i govorio vam to otvoreno, dragi prijatelji. Nadalje, puno veća perspektiva koja se stavlja pred gospodinom narod je da će ako budemo bili vjerni do smrti, naša blagoslovljena prednost u nadolazećem Božjem kraljevstvu biti otvoriti oči milijardama ljudi koji su bili i fizički i mentalno slijepi prema Izaiji 35:5. Nakon što je Isus bio pomazan Svetim Duhom na Jordanu, oči njegovog duhovnog razumijevanja su se otvorile kako bi vidio detaljno mnoga obilježja Božje volje za njega Ovo razumijevanje imalo je dva važna učinka Prvo bio je posvećen razumijevanjem i provođenjem volje svoga Oca prema Ivanu 17. poglavlje 17. do 19. redak Osim toga Išao je po svim gradovima i selima Izraela objavljujući dolazeće Božje kraljevstvo prema Mateju 4:17, 9:35 i Marku 1:15. Vidite, ovo pokazuje dva glavna razloga zašto su naše mentalne oči pomazane očnim melemom istine. Prvo, da, primje, da primjenjujemo njegovo posvećujuće djelovanje na rast kristolikog karaktera, i drugo, da bismo mogli svjedočiti Evanđelje o kraljevstvu u mjeri u kojoj smo to naravno u mogućnosti i već prema našim okolnostima. Prema Mateju 24, 14. Jednom drugom prilikom, vidjevši glada narod, Isus je rekao svojim učenicima, molim vas da to zajedno čitamo u Mateju u 15. poglavlju, znači Matej 15. poglavlje, reci 34 do 38. Znači Matej 15, reci 34 do 38. Isus ih je tada upitao, koliko imate kruhova? A oni su odgovorili sedam kruhova i nekoliko ribica. Isus je naredio ljudima da sjednu na zemlju. Zatim je uzeo sedam kruhova i ribice, zahvalio Bogu i razlomio ih, te ih dao učenicima, a učenici narodu. Svi su jeli dok se nisu nasjetili. Učenici su zatim uzeli ostatke hrane i njima napunili sedam košara. Bilo je ondje četiri tisuće ljudi koji su jeli, ne ubrajajući žene i djecu. Vidite, dakle, ovdje je sedam kruhova i nekoliko riba umnoženo dovoljno da nahrani mnoštvo od preko četiri tisuće. Opet, kao rezultat učiteljevog dodira. Dakle, na još uzvišenijoj razini ista milosna moć, braćo i sestre, učinila je da se duhovna hrana istine umnoži kako bi mogla dosegnuti i ispuniti one diljem svijeta koji traže odgovore i utjehu tijekom ovih pogibeljnih vremena u kojima živimo. Preko tiskanih stranica, radija televizije interneta evo ovaj isto vidi preko jutba i slično, i nebrojenih oblika elektroničkih medija slavna poruka evanđelja odlazi i nastavlja dopirati do onih koji gladuju za riječi u Kada kad je isus bio uhićen noć prije njegove smrti jedan od njegovih učenika smatrao je da je potrebno braniti svog učitelja. Izvještaj nam u Luki 22. poglavlje 50. i 51. redak kaže da je učenik koji je bio Petar udario slugu velikog svečenika i ocikao mu desno uho. A Isus odgovori i reče, pustite, dosta je. I dotaknuo se njegova uha i izliječio ga. Možemo biti, braće i sestre, sigurni da bi zbog Petrove prilično nepromišljene uporabe mača, sluh ovog ozlijeđenog čovjeka bio ozbiljno narušen. Slično tome, nekima je možda povrijeđen duhovni sluh nerazboritom uporabom mača duha od strane pretjerano revnih učenika. Svi tako povrijeđeni trebaju učiteljev dodir kako bi se njihov sluh u potpunosti obnovio. Stoga, braćo i sestre, kao učenici budimo sigurni da smo u davanju evanđelja mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi, kao što piše u Mateju 10.16. Kada je Isus jednom prilikom došao na Galilejsko more, izvještaj nam dalje kaže u evanđelju po Marku u sedmom poglavlju, znači evanđelje po Marku sedmo poglavlje, reci 31 do 35. Marko 7.31 do 35. Isus je napustio okolicu Tira i otišao u Sidon. Putem do Galilejskog jezera prošao je područjem Dekapolisa. Neki ljudi doveli su mu ondje čovjeka koji je bio gluh i jedva je mogao govoriti. Molili su Isusa da stavi ruku na njega, isus ga je odveo na stranu dalje od ljudi stavio je svoje prste u njegove uši a zatim pljunuo i dotaknuo čovjekov jezik pogledao je u nebo duboko uzdahnuo i rekao mu efata što znači otvori se istoga trena čovjeku se vratio sluh a govor mu je postao razgovjetan i čist jedan čovjek na kojeg nam je ovdje skrenuta pažnja bio je gluh i imao je smetnju u govoru i vidite i sami snaga učiteljevog dodira ponovno se očitovala i izliječila ga. Vidite, često gospodinom narod ima u duhovnom smislu prepreku u svom govoru. Oni nisu u stanju izreći gospodinovu poruku onako jasno kako bi htjeli stoga trebamo doći u to stanje potpune posvećenosti i podložnosti gospodinovoj volji kako bi se njegov dodir mogao iskusiti ovaj simbolični dodir neće od nas napraviti govornike <laughs> mnoge od nas jel ali omogućuje da na ovaj ili onaj način možemo obznaniti hvale onoga koji nas je pozvao iz tame u svoje predivno svjetlo prema 1. Petrovoj 2.9. Sjećamo se isto recimo da je Mojsije, sluga Boži, bio spor u govoru, ali je gospodinova providnost nadvladala ovu poteškoću dajući mu Arona kao govornika. Danas su dostupni brojni oblici komunikacije koji su stvarno divna pomoć Božjem narodu, od kojih neki mogu biti spori u govoru, a dakle upravo ta dakle, sredstva, ti načini i mogu biti od pomoći za učinkovito predstavljanje slavnog evanđelja o kraljevstvu. Idemo nastaviti dalje pratiti dodir našeg, dodire našeg učitelja. Otvorimo Luku, 18. poglavlje. Dakle, Luka, 18. poglavlje. Čitamo 15. i 16. redak. Znači, Luka 18, 15. i 16. redak. Ljudi su dovodili i malu djecu k Isusu da ih dotakne. Kad su to vidjeli njegovi učenici, prekorili su ih. Ali Isus je pozvao djecu k sebi i rekao, pustite malu djecu da dođu k meni. Ne branite im to, jer Božje kraljevstvo pripada takvima kao što su oni. Ova prekrasna ilustracija pokazuje da čak i mala djeca mogu doživjeti božanski blagoslov kao rezultat učiteljevog dodira. S obzirom na to koliko je onda važno da kršćanski roditelji odgajaju svoju djecu u stezi i opomeni gospodinovoj. Mnogi mogu posvjedočiti o blagoslovima koji se nastavljaju tijekom cijelog njihovog života kao rezultat iskustva učiteljevog dodira upravo u tim ranim godinama u djetinstvu. Je. Zaista je muda čovjek sa pravom rekao prema propovjedniku 12.1 Sjeti se sada svog stvoritelja u danima svoje mladosti. U Evanđelju po Luki, isto ovdje gdje smo sada. Vratimo se malo naprijed na sedmo poglavlje, znači Evanđelje po Luki, sedmo poglavlje. Reci 11 do 15, tu čitamo sljedeći izvještaj o Isusu. Znači Luka 7, 11 do 15. Isus je zatim otišao u grad koji se zvao Nain, Slijedili su ga njegovi učenici i mnoštvo ljudi. Kad se približio gradskim vratima, ugledao je pogrebnu povorku. Neka udovica pokapala je sina jedinca. S njom je bilo i mnogo ljudi iz grada. Kad ju je gospodin ugledao, sažalio se nad njom i rekao joj nemoj plakati. Prišao je i dotaknuo lijes. Ljudi koji su ga nosili zaustavili su se. Tada je rekao, mladiću, tebi kažem ustani. I mrtvac je ustao i progovorio. A Isus ga je predao njegovoj majci. Možemo li, vraćali sestre i dragi prijatelji, zamisliti ljepši spektakl od vraćanja ovog mladića njegovoj majci u dobici? njezinog jedinog sina i možda i jedinog oslonca u životu. Kao duhovni pandan tome, tijekom ovog evanđelskog ili kršćanskog doba, tu i tamo netko je doživio probuđenje, duhovno probuđenje. Znači da hodi, kako piše u Rimljanima 6, 4, 5, u novini života je to duhovno probuđenje, duhovno uskrsnuće, razvijajući nove nade, ambicije i ciljeve. Ako su taki pojedinci vjerni do smrti, oni će imati udila prema otkrivenju 20. poglavlja, reci 4.6, u prvom uskrsnuću svih koji u potpunosti žive za učitelja. S obzirom na milosna dijela ostvarena tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba koja proizlaze iz učiteljevog dodira, kakve se čudesne stvari mogu očekivati kada gospodin Bog mogući, kako piše dakle, u Svetom pismu, razgoliti svoju mišicu ili svoju ruku svim ljudima u Božijem nadolazećem svijetom raširenom kraljevstvu, pravednosti i mira, tada će se prema Izaiji 35.5. otvoriti slijepe oči, a odčepiti uši gluhih. Svi koji su u njihovim grobovima, prema Ivanu čut čuće glas Sina Božjega i izaći, jer on mora vladati kao kralj sve dok nestavi sve neprijatelje pod svoje noge. A posljednji neprijatelj koji će biti uništen je smrt prema prvoj korinčanima 15. poglavlje, 25. i 26. redak. Kako bismo, braćo i sestre, doživjeli blagoslovljene rezultate učiteljevog dodira, trebamo učiniti svoj dio držeći se tijesno zajedništva s njim poput mnogih koji su tražili ozdravljenje tijekom njegove zemaljske službe, službe probijajmo se i mi kroz gomilu zbrke i sumnje i ostanimo mu što je moguće bliže vjerom da bismo mogli primiti iscjeljujući dodir svih božanskih obećanja. Volio bih zaključiti ovaj govor sa jednom malom kratkom pjesmom. O Tesaru iz Nazareta, ovo srce koje je nepopravljivo slomljeno, ovaj život koji je zdrobljen skoro do smrti, o možeš li ih popraviti tesaru a njegovom je blagom i spremnom rukom njegov dragi život protkan kroz naše slomljene živote dok ne budu stajali kao novo stvorenje sve novo raspršena materija srca želja ambicija, nada i vjera, oblikuj ih u savršenstvo o Tesaru iz Nazareta. Amen.